Poštovani gledatelji, dobar dan na početku još jednog radnog tjedna i na početku prve ovotjedne dnevne baze. Naša današnja gošća je Slavica Grkeš, potpredsjednica strukovne grupe turističkih agencija pri Hrvatskoj gospodarskoj komori. Prije svega, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Krenut ćemo odmah sa najnovijim temama. Jutro su predstavljene nove mjere. Koliko će one dodatno zakomplicirati rad ugostiteljskim objektima? Naime, najavljeno je da bi se od dana stupanja tih novih mjera na snagu, a to je od danas, i u zatvorenim prostorima trebale nositi maske. Pa, cijelo ljeto smo govorili o tome, to je jednostavno nemoguće za izvest. Sada se gase i terase se zatvaraju zbog lošeg vremena i svega. Znači, svi koji su trebali koristiti usluge ugostiteljskih objekata će ih morati konzumirati unutra. I sad smo još uveli im te maske. Ne znam kako se može pit kava ili jest sa maskom na ustima. Mislim, jako je nezgodno to sve i mislim iskreno da stvarno nema više smisla. I da je u momentima i kad smo imali gužve u Hrvatskoj, da se to ništa nije. Mislim, poštivali su se mjere, ali su gužve se događale i na plažama i na nekim drugim područjima. Međutim, ovo sa ugostiteljima svakako, mislim, nema potražnje, nema gužve. Gužve nema svakako preko zime. Turističke sezone nemamo, znači samo lokalni mogu koristiti te usluge. I sad mislim da će te maske još dodatno zakomplicirati, ali evo, vidit ćemo. Većina ugostiteljskih objekata u Dubrovniku jednako posluje na tim otvorenim prostorima, na taracama, malo onih koji imaju nekakve zatvorene veće prostore. Tako, i ovi koji su posluju na otvorenim prostorima sada će zatvoriti zbog lošeg vremena i sve jednostavno ne mogu, a ovi koji imaju unutarnje prostore, oni će ostati otvoreni i evo, vidit ćemo što će biti. Možemo li reći da smo imali sezonu? Ne možemo nikako. U Dubrovnik u niti jednom momentu. Bilo je tih 10 dana u 8. mjesecu kad smo mislili da kreće, a ostatak Hrvatske, odnosno Istra i gore Primorsko-goranska županija, sve zapravo negdje do Splita, mada i Split nije baš tako dobro odradio, oni su odradili turističku sezonu, mislim, sa nekih 60%. Kakve su se zapravo prognoze ispunile? Svi smo imali nekakve scenarije kakva će nam biti sezona. Na koliko ste je, evo, vi završili u odnosu na lansku godinu? Vlasnica ste dviju agencija. Jedna agencija je završila sa 18% prošlogodišnjeg prometa, druga sa 5% prošlogodišnjeg prometa. Tako da, svakodnevno sam u kontaktu sa drugim turističkim agencijama u Dubrovniku, malim turističkim agencijama, jer mi dosta komuniciramo. Oni što su radili sa Amerikancima, njima je pad 100%, Kanađanima također, Australcima da ne govorim, oni su još uvijek pod lockdownom. Tako da radili su jedino oni koji su radili sa individualcima. Mi radimo dosta sa individualcima jer vodimo apartmane. Tako da mi smo nešto radili. Ali onaj, da je to blizu dovoljno za pokrit neke osnovne troškove, nije. Pretpostavljam da se može reći da su sve agencije na aparatima. Hoće li moći preživjeti zimu i dočekati sljedeću sezonu? Pa, moće velike agencije, vjerojatno, mada ni tu nisam sigurna zato što si već imaš veće troškove, ali vjerojatno oni možda imaju neke zalihe. U agencija je jako teško, zato što svake godine se mora ulagati i dosta toga ide online i, ne znam, mi svako dvije godine mijenjamo web stranicu, na primjer, koja košta strašno puno. I mi smo u drugoj firmi za property management, isto tako, moraš opremu svake godine mijenjati i ulagati. Tako da ne znam uopće koja agencija može preživjeti. Eventualno ona koja je imala neke zalihe iz 2017, 18, 19. godine, mi ih nismo uspjeli napraviti, mi smo relativno mladi, 9 godina postojimo, tako da mi smo tek rasli. I nama je ova godina trebala zapravo biti godina kad bi trebali prodisati i onda se dogodilo ovo. Koliko je stalno zaposlenih, a koliko je bilo sezonaca, kakav je taj odnos u odnosu na prijašnje sezone? U naše dvije firme u sezoni radi do 50 ljudi skupa sa sezoncima, a ove godine nas je bilo 14 stalnih i mi smo sve radili. Kolike su vaši troškovi? Pa ne znam kako bi to rekla. Najmovi su nam najveći troškovi, najmovi prostora. Jesu li se ti najmovi onda recipročno ovom smanjenom? Kako koji? Mi imamo 5 prostora u najmu.
Jedan smo odmah otkazali 1.5. Drugi smo ostavili, ali tu je vlasnik stvarno strašno izašao u susret. Nije nam ništa naplaćivao do prije mjesec dana jer nismo ni radili. On to vidi po struji, vodi i ostalim što nam dolazi. Jedan prostor nam je smanjen za 30% i jedan nam je smanjen na pola, tako da ono, mislim, kad je pad 90%, a smanjenje nekih troškova 20-30%, to opet ne igra. Niko ne može očekivati od nekoga da će nam spustiti cijenu 90%. To je neisplativo i njemu i nama. Je li vlada dovoljno učinila s ovim potporama za održavanje radnih mjesta? Pa meni vam ove potpore zapravo do kraja nisu jasne. Ovo je samo zapravo potpora za očuvanje radnih mjesta. Vladu bi isto koštalo da su svi ti ljudi završili na berzi rada, čak i više, zato što je maksimalni iznos koji mogu primati 4.200 kuna, ljudi koji su imali 6.000 kuna plaću, na berzi bi dobivali 4.200, ovako u ovom slučaju nama vlada uplaćiva 4.000 kuna koje mi prosljeđujemo radnicima zapravo, da, odnosno da umjesto da njima direktno se isplaćiva, ide preko nas. I ok, to su potpore za očuvanje radnih mjesta, te potpore su nam pomogle. Ja osobno nisam očekivala da će ih produžiti do kraja godine. Međutim, nismo, to su samo za očuvanje radnih mjesta. Potpore tvrtkama, ako tvrtkama nismo dobili, a primjer na Njemačkoj je u tjednu kad je bio lockdown, firme koje su imale do 5 zaposlenih su dobile na račun 9.000 eura, preko 5 zaposlenih 15.000 eura i to je bilo u startu samo za pokrivanje nekih osnovnih troškova, da se ne stvara lanac dugovanja koji se u nas počeo stvarati. I te firme su gore kasnije opet dobile i potpore za očuvanje radnih mjesta. I mi ne možemo uspoređivati Hrvatsku i Njemačku. Isto tako ne možemo ni očekivati od nas. Mislim, mali smo. Imamo jako, jako velik aparat koji moramo hraniti. Tako da i ove mjere što smo dobili, ja sam bila oduševljena što će nam ih uopće produžiti. Sad se još priča o nekom daljem produženju. Mislite li da će biti produženje nakon ove godine? Pa ne znam, meni sad više puhanje, ono, meni je neugodno uzimati taj novac jer mi realno sad više ne radimo. Mi već sve što smo imali pripremiti za sljedeću sezonu smo pripremili. I sad kad dobivam novac za nešto što ne radim, osjećamo se grozno. Mislim, bolje bi bilo da skroz pogasimo sve. I onda kad bi nešto krenulo, ponovno otvorimo ili da zamrznemo. Međutim, u Hrvatskoj to nije moguće zamrznuti tvrtku. I tako da mi sad dobivamo te mjere. Ja osobno od tih mjera vraćam nazad i plaćam ovo sve što nam dolazi mjesečno, što nam nije ukinuto, ni smanjeno, ni odgođeno, ni otpisano, ništa. To su brojni parafiskalni nameti, njih ima 500-tinjak. Njih ima oko 500, da. Je li možete nabrojati, bar neke? Pa mogu nabrojati ove koje mi najviše smetaju, to je turistička članarina, zato što oni rade na promet naš i zapravo, meni je to drsko da na tuđi promet ostvarivaš nekako dobit, jer oni, ok, turistička zajednica kao radi na promociji destinacije, pa se oni financiraju iz toga, ali možemo li mi stvarno reći da su oni ti koji su doveli te goste, koji su nama donijeli te promete, ili smo mi isto dijelom sami zaslužni. Naše dvije firme plaćaju mjesečno, godišnje, mislim oko 15.000 kuna samo turističke članarine, što je smiješno, zato što ako ja naplatim jedan račun, taj iznos koji ide u promet, na njega se naplati turistička članarina, naravno na razini godine, i onda taj novac isplatimo, evo ne znam, iznajmljivaču, koji opet plati turističku članarinu na svoj promet, isplatimo brodaru, koji opet plati turističku članarinu, tako da je to više puta se ta članarina plaća i preljeva. I oni dobivaju više puta od jednog gosta. Dobro, ok, gospodarska komora, to na razini države mislim da ne funkcionira, da ih je previše. Nama je ovdje u Dubrovniku, sam ja stvarno zadovoljna sa suradnjom s njima. I ta njihova izaslanstva u Australiji, u New Yorku, ne znam gdje to strašno puno košta. I isto kod izaslanstva turističkih zajednica. I općenito, svi ti, mislim, parafiskalni nameti na računu od vode, isto imamo 7, 8, 9 nameta. Na računima od struje, pa komunalna naknada, vodna naknada, spomenička renta, ja stvarno ne znam. Mi dobijem uplatnice
Neki dan sam vidjela da za parkirno mjesto plaćamo 5 kuna neke naknade. Ja ne znam kako, ako je parkirno mjesto u vlasništvu. Eto, ne razumijem te neke stvari, a samo znam da se toga jako puno skupi. O tome se doista govori dugo vremena, međutim, mislite li da će se ti nameti, barem neki od njih, ikad ukinuti? Pa neki dan sam razgovarala baš sa kolegama iz malih agencija i onda sam pitala kako to da jedan turistički paket koji sadržava isto što sadržava onaj u Turskoj, u Grčkoj, kako naš košta 1800 eura, a njihov 800. Pa smo onda izvadili podatke skupa, svi smo se dopisivali. I onda ispalo da je u Hrvatskoj 35% ljudi zaposleno u javnom sektoru, toliki nam je aparat, dole je 12%. Tako da smo mi automatski, mi uvijek moramo biti skuplji jer mi moramo nahraniti sve te krakove koji uzimaju, a oni više rade za sebe. I dole je to malo poduzetništvo bolje, bi rekla, razvijeno. Mislite li da je zapravo, da su poduzetnici, odnosno privatni sektor, više podnijeli teret ove krize od javnog sektora? Naravno, naravno. To bi bez pardona potpisala, evo desnu ruku bi dala. Zato što mi smo odmah svi pali na minimalce, kad smo vidjeli da nam je sve otkazano, apsolutno nikakvog drugog izbora nismo imali. I to je stvarno, to je, jako je teško kad si u privatnom sektoru, kad radiš s ljudima 10 godina, i sve tako nešto objaviti, a znaš da ti ljudi rade kao što rade, kao da rade za sebe. I onda smo vidjeli, i svi to živi komentiraju, i to je ono javna tajna koju niko neće reći u facu, pa onda uvijek ja, tako ćemo reći, izlajem, pa mi ne bude na kraju dobro, da je turistička zajednica smanjila sebi plaće tek u 5. mjesecu, znači drugi mjesec od lockdowna, oni sebi smanjili plaće 15%, a to su ljudi koji postoje radi nas. Znači da nema nas, svih privatnika, od iznajmljivača, brodara, agencija, turističkih vodiča, ne znam, ugostiteljskih objekata na kraju kraju i svega, oni ne bi postojali, ne bi imali kome postojati i oni uzimaju od nas, znači financiraju se i oni su spustili plaću tek tako u 5. mjesecu, što je bilo apsurdno. Jer ako živiš od nekoga, onda moraš izaći ispred i podnijeti krizu skupa s njima. Isto tako, privatnici su podnijeli zato što nama se nije ništa zaustavilo, evo, moratori na kredit što smo uzeli od banki, mi plaćamo kamate svaki mjesec. Ja sam neki dan izračunala da u ovom periodu 12 mjeseci kamate što platim će biti jedna rata kredita. Onda što se ti, mislim, nama i dalje dolaze računi. Komunalno isto tako. Plaćali smo, ne znam, mjesečno na sve prostore, sad ću bubno, 2000 kuna, sad je 1700. To su sve iznose koji stižu i koji dobiješ 12 uplatnica odjednom i onda sebi rasporediš kako ćeš plaćati. To je nešto što ja ne mogu pohvatati jer ja dosta terenski radim. To radi cure u financijama i naše knjigovodstvo. Ali da me svake godine zabrine stanje računa, da, svakako. I turističke agencije u Dubrovniku znam. Mi na kraju godine, svake godine moramo dizati kredit za pripremu sljedeće sezone. Dakle, tražili ste zapravo otpis duga, ne odgodu. Tako je, mi smo tražili otpise. To je dobro bilo što je glas poduzetnika, udruga. Prvo kad se pojavila ta priča o odgodi, iz gospodarske komore, obrtničke komore su rekli da je to ok, da je to u redu. Ja ne znam što da odgodimo i kako da to platimo, jer smo cijelo vrijeme znali da neće biti takva sezona kao što je bila prošle godine. Ali pričalo se o nekih 30%. Dubrovnik je tu stvarno najgore završio zašto smo avio destinacija i zato što konstantno se ovdje događa neki šum, buka u komunikacijskim kanalima. Ne znam što se događa i ne znam zašto smo baš ovako morali loše završiti. I eto, podnijeli smo mi. Nije tako, ne znam kome je spuštena plaća. Znam da je u nas u gradu, da je naš gradonačelnik jedan od rijetkih koji je u gradovima spustio plaće da se podnese teret krize, ali ovo ostalo, ne vjerujem, ne znam da je spušteno. I dokad su moratoriji na snazi, kada će se krediti opet trebati početi vraćati? Mi smo dobili 12 mjeseci, neki su dobili 6 mjeseci. Mislim da smo mi dobili 12 zašto smo odabrali da ćemo cijelim putem plaćati kamate. A na leasinge je problem veliki zato što su leasing kuće dali 3 do 6 mjeseci. I sad je već Porsche leasing prijevoznicima počeo slati opomene i s 23.10. će se početi opet provoditi ovrhe, tako da evo, ne znamo.
Ne znamo što će biti. Kreću ovrhe, 250.000 je blokiranih građana. Oni će sada, od 18. listopada čini mi se da već te ovrhe kreću. Koliko je firmi pod blokadom? Pa sad trenutno ne znam. Mislim da se još da dišem. Da još da smo ono, da nam je do tu onaj voda, ali evo vidjet ćemo sad nakon 23.10. kad se ponovo pokrenu te ovrhe, kad krenu ljudima koji nisu plaćali do sad stizat, oni će imati neki gap, neki period u kojem će li dobit će opomenu, pa će on se... tako je i će, ali sad ne znam što će se dogoditi s ljudima koji ovako nemaju ništa, koji ne posjeduju ni auto, ni nekretninu, ni ne znam kako i što će ih ovršiti, tako je dosta tih ljudi, oni što su radili zadnji put u 11. mjesecu prošle godine, a možda u međuvremenu nisu mogli naći posao. Zbog cijele situacije i zatvorenih granica i lockdowna i svega nisu čak mogli poći ni, ne znam, u Njemačku odraditi 2-3 mjeseca, u Austriju, negdje u blizini, tako da su ljudi ostali gladni i bez posla i, evo, stvarno ne znam, i ovrhe kad krenu bit će stvarno zafrkano. Mislim da će biti zafrkano, danas čak jedna teška zima. Što je sa ovim povremenim autoprijevoznicima? Njihove se zapravo molbe, želje, bez obzira koliko glasno su trubili, nisu čule? Pa nisu i mi smo isto tu krivi dijelom jer nisu sve agencije stale uz njih, a mi ne bi postojali bez njih, isto kao što dio njih ne bi postojao bez nas. Turistički vodiči su se to pokazali, ok, oni su stvarno stali uz njih, mislim, trajali su se tu i ugostitelji udružiti, pridružiti, stati uz njih. Najviše su se u ovome svemu uspjeli izboriti ugostitelji, ja im stvarno skidam kapu. Što su bili glasni, što su se uspjeli udružiti, što su uspjeli artikulirati što oni žele. Međutim, prijevoznici uvijek jedno te isti se ponavljaju. Problem je što su te leasing kuće u privatnom vlasništvu, tako da država ne može toliko utjecati na njihov rad, hoće li one slati ovrhe ili neće, na koliko će davati moratorije i hoće li produživati. Mislim da bi tu država trebala uletiti, podržati leasing kuće, tako da prijevoznici dobiju još prostora do sljedeće sezone, da, jer apsolutno njima je pad 100%, stvarno, i oni nisu ni mali prijevoznici što se bave privatnim transferima, izletima, nisu imali kome raditi. Pogotovo u Dubrovniku gdje nismo ove godine imali avio gostiju, gosti koji su došli su sa svojim autima, ovi individualci, mislim što su stali po hotelima i po privatnom smještaju, grupa nismo imali, tako da oni stvarno nikome nisu imali zaraditi, nikome nisu bili potrebni ove godine, a troškovi su im ostali, tako da. Čini se zapravo kako je korona nekako na površinu izbacila sve ono što do sada u sustavu nije funkcioniralo kako treba. Tako je i to treba stalno naglašavati što ne valja. Ne treba biti tih jer jučer sam čitala da svake sekunde hrvatski javni dug raste za 1.000 kuna. Znači, sekund je 1.000 kuna i svaka osoba u ovom momentu u Hrvatskoj je dužna 85.000 kuna kad se podijeli taj javni dug. Tako da mi i radi naše djece i radi svih sutra što bi trebali nešto i raditi. Bude dana kad smo svi dobro, kad smo pozitivni, kad će se nešto dogoditi. Ali jako je teško konstantno razgovarati s ljudima koji ne vide više izlaz. Nama treba možda jedna grupna psihoterapija svima sada, jer ovo je stvarno se oteglo. Ovo nije više da traje mjesec, dva, ovo traje već 7-8 mjeseci. Tako da... A zima je tek počela. Zima je tek počela. U stvari još i nije, tek tako je jesen. Tako je. I oni koji su zadržali svoje poslove manje to osjete, zato što svaki dan se opet pojavljuju na tim poslovima, rade. Neki s većim opsegom posla, neki s manjim i oni ne osjete to toliko, ali dokolica je to što će nam, to će nas baš koštati. Mislite li da je situacija u Dubrovniku puno nepovoljnija u odnosu na neke druge županije u Hrvatskoj? Svakako, samo zato što mi smo isključivo ovisni u avioprijevozu. Jesmo li tu učinili sve što se moglo? Ne znam kako je to išlo, ni funkcioniralo, nisam imala ni vremena, ni volje, niti sam kapaciteta imala u glavi od svih svojih stresova, da još pratim što oni rade, niti su oni to dobro artikulirali. Problem na koji sam ja razgovarala s agencijama i sve što smo čuli je da nema dovoljno potražnje za Dubrovnikom, pa su nama letovi dolazili prazni. Znači, u 3 leta je u jednom momentu došlo 12 ljudi na 3 leta koji su imali 400 mjesta.
Tako da i cijel... Kako smo mogli privući te goste? Jesmo li možda trebali plaćati testove za koronu? Pa to sam baš išla reći. Znači, u Njemačkoj na aerodromu su besplatni testovi, u Nizozemskoj također, u Švedskoj također. Znači, ako vi želite sad putovati u Švedsku, vi se možete testirati u njih na aerodromu i čekati rezultate i biti samo turist normalno. Kad u jednom momentu u Hrvatskoj na Krku, u Zagrebu, test košta 690 kuna, a u Dubrovniku 2250 kuna, znači sad pričamo o 90 eura i o 300 eura. Mislim da se nama dosta otkaza rezervacija dogodilo upravo radi tih testova. Ja sam ovo ljeto bila i sa Škotima, i sa Kanađanima, i sa Amerikancima. Nama su dolazili ti ljudi, ali su dolazili oni ljudi kojima nije problem samo izolacija. Dolazili su ljudi koji rade online po školama, koji rade u IT-u, ono, ljudi kojima ne igra to što će ostati doma kad se vrati, a nisu htjeli propustiti priliku kad su već se unaprijed platili. Sad kad pričamo da jedna četveročlana obitelj bi trebala doći u Dubrovnik i platiti test 1200 eura, to je ogroman iznos i nikad još do sad nisam čula da je neko rekao i opravdao zašto je test u Dubrovniku 300 eura, a na Krku 90 eura. Da, obično kažu toliki su troškovi. Toliki su troškovi, troškovi čega? Mislim, ako se to treba plaćati i ako nama sve ovisi o tome, nama je stvarno dosta toga bilo. Brat mi je vozio goste koji su išli na testiranje i u šoku su bili. Ali bila je inicijativa da se ti testovi osiguraju, da budu besplatni, da na taj način privučemo goste. Pa bila je inicijativa to, bila je inicijativa za snimanje pravih videa, ne crtića. Bilo je inicijativa za neke kampanje. Mislim, to je sve ostalo u zraku, poluizrečeno. Tako da, eto, ne znam stvarno što se mogli napraviti. To za avio kampanje, ja razumijem da su one ukinule letove. Samo mi je žao let iz Amerike koji smo imali, na kojem se dugo radilo, da ga dobijemo i dobili smo ga i stvarno super odrađeno. Ta prošla sezona s njima je da je tako naprasno ukinut. Iako smo mi bili otvoreni za Amerikance, međutim, stvarno nije bilo potražnje. To je drugi kontinent i okej je da je ljude strah doći, jer mi za njih, ne znam, kad se uspoređiva njemačko zdravstvo i naše zdravstvo, oni bi radije ostali doma, jer su sigurniji sa svojim zdravstvom, a onako pola hrvatskog medicinskog osoblja radi zapravo u Njemačkoj, što je žalosno da nama nedostaje toliko ljudi u tom sektoru, ali ono, strah je bio tu, globalna ta neka panika i tu smo gdje jesmo i za dogodine ne znam uopće kad se pripremat, koliko se pripremat, kako to iskomunicirat kad mi ne možemo pratiti ni te liste. Ja ne znam gdje možemo mi vidjeti koja država, prema kojoj državi smo još zatvoreni i gdje se to uploada, mijenja. Ja sam izgubila više volju zatražiti sve te informacije jer baš ono napad, informacija sa svake strane, nove mjere, ovaj nas zatvorio, ovaj nas otvorio, ovaj otkazao liniju, ono, previše je bilo informacija. Da, i nešto su preporuke, nešto je obaveza, evo još uvijek nismo sigurni kako ćemo nositi te maske, hoćemo li u kafićima sjedat s maskama, bez maski, pa bi trebalo staviti kad idete u WC i slično, to ćemo sve znati narednih dana. Što mislite, hoće li uopće biti sljedeće sezone? Pa, ja sam i za ovu bila sigurna da će biti, to jest ne, nisam sigurno mislila da će biti sezona kao prošle, mislila sam da ćemo odraditi nekih 50%. Na kraju se nismo ni približili toj brojci, žao mi je što je dosta nas ispalo naivno i ostali smo raditi dalje, jer smo sve nešto čekali i pripremali se, a zapravo ispalo su najpametniji oni koji su odmah zatvorili. Nama je sad kasno zatvoriti, mi sad nema više vani. Sad smo tu, melje nas i čekat ćemo iduću sezonu. Međutim, kako sad stvari stoje, nisam baš sigurna. Ono, sad već govore da u sljedećoj ne možemo ništa ni pričati, nego tek 2022. i 2023. od dotad koja firma može preživjeti dotad, ja stvarno ne znam ili postoji. Ali onaj, sljedeće godine, mislim, eto 30%. Ako smo ovu godinu završili na 12%, tako da. Ovo je inače razdoblje kada su se kupovali skijaški paketi, aranžmani. Kakva je situacija u putničkim agencijama ove godine? Ima li zainteresiranih? Imamo kakve jednog, su cijene? Imamo jednog kolegu iz putničke agencije što će organizirati skijanje za Austriju ove godine, ali ja osobno se ne bih usudila poći, pogotovo zato što nas je Austrija prva zatvorila, tako da onaj, eto,
probat će se. Isto kao što smo probavali cijelu godinu spasiti ovdje, tako ću on probati isto raditi što je radio do sada. Pa eto, vidit ćemo. Još ništa ne znam, još nije formirao pakete i sve. Što kažete na ovu inicijativu Tjedan odmora vrijedan, gdje se pozivaju stanovnici, naši domaći ljudi, da se odmaraju po Hrvatskoj? U Dubrovniku sigurno neće doći, to jest neće imati neki veliki efekt. Nedavno je bio jedan marketinški stručnjak ovdje s kojim smo bili i radili i rekao je da je problem s Dubrovnikom što, kad neko kaže Dubrovnik Hrvatima, skup je, daleko je i precijenjen je. I sad to treba sve promijeniti i treba dokazati to nije tako. Međutim, što se tiče tih zimskih paketa aranžmana, ne znam. Što će biti, ali ovaj tjedan odmora vrijedan, to mi je super, zato što, mislim, nije mi super, to krivo sam se izrazila. Oni su stavili na svoje stranice to u PDF-u. Znači, kad pođete na turističku zajednicu, tamo u PDF-u stoji koji restorani, hoteli, agencije nude neke posebne pogodnosti, a kad je nešto u PDF-u, uopće se ne može pratiti. Konverzija, nikako je došlo ništa, tako da smo mi to isto komentirali. Ne razumijemo da je stvarno vrhunac rada skupiti sve neke ponude, staviti ih u PDF i uploadati ih na stranicu. Ono, ili to? Ili to kraj? Mislim, poziv je bio došao svima da radimo to u 6. mjesecu, da damo posebne ponude za 9. mjesec i sad ovaj tjedan odmora vrijedan. Mi smo se odazvali na 6. mjesecu, ali 9. 10. više nije bilo smisla ni u 6. mjesecu. Često se kritizira rad turističke zajednice, koliko ureda ima, koliko ljudi je zaposleno. U jednom intervjuu ste rekli da zapravo neke od njihovih zadaća bi mogle zamijeniti aplikacije. Tako je. I to svakako još uvijek stojim pri tome. Ja znam da je njihov posao promocija, međutim, kad je ovakav fijasko se dogodi, onda vidimo da tu, mislim, ne igra ni promocija. Što se tiče privatnih tvrtki koje su radile promociju, ovo i naša isto, prvo, kad je došla korona, svi su ukinuli promidžbene aktivnosti. To vjerojatno znate i vi, to znaju i moji kolege, isto prijatelji koji rade u marketinškim agencijama, da se prvo to ukidalo jer se nije znalo na koje ciljno tržište gađati, jer konstantno su se mijenjale mjere. Ovi su nas otvorili, ovi su nas zatvorili. Pustiš prema njima marketinšku kampanju, oni nas zatvore. I onda je novac išao. Samo smo bez veze gubili novac. I onda smo, mislim, većina ljudi ukinula te marketinške usluge, nismo više znali prema kome komunicirati. Problem sa turističkim zajednicama je zato što je njih 300, zato što imaju 330 direktora turističkih zajednica, zato što živimo u zemlji od manje od 4 milijuna stanovnika, toliko turističkih zajednica. Kako bi vi to poslovanje uredili? Ja ne bi to uredila. Mislim, ja bi to ukinula. Evo, da se mene pita, ja bi to ukinula ili bi to pripojila nekako gradovima ili županijama. Eto, da postoji županijska turistička zajednica koja onda radi destinaciju cijele te regije. Ili eto, da ih po regijama podijelimo, 5 regija i postoji tu da se poveže to, a ne možemo mi sad imati da svaki zaseok ima svoju turističku zajednicu na čelu s direktorom koji ne zna, evo, iskreno ja ne znam što se tu toliko ima za raditi, ja mislim, ne podcjenjujem nikog, jer evo, trenutno ja ništa ne radim. I ne podcjenjujem nikog stvarno, ali stvarno mislim da ih je previše i da ne opravdavaju to što rade. Bila sam i na sajmovima i vidjela sam kako to izgleda. Što se mene tiče, ja bi njih ukinula, eventualno smanjila na par regija, jer 330 direktora u 300 turističkih zajednica, tu se stvarno mora događati buka u komunikaciji, zato što kad Hrvatska turistička zajednica treba nešto iskomunicirati sa županijskim, oni bi trebali s gradom, ovi bi trebali s tim malim općinskim, seoskim, jer neki otok ima dvije turističke zajednice. Ne znam kako to onda rade, što odvojene marketinške kampanje za svaki dio otoka. Ne razumijem kako to funkcionira i jesu li to samo poligoni za uhljebljivanje. Evo, iskreno. Što mislite, ima li nade da se smanji PDV? Pa rekli su neki dan da nema. U Hrvatskoj turističke agencije plaćaju PDV 25%, što je najveći PDV u Europi. Doduše, mi imamo poseban postupak oporezivanja. Kad je u našu maržu uključen trošak strane agencije partnera, u tom momentu država s PDV-om zaradi više nego turistička agencija. To je stvarno apsurdno i mislim da se definitivno PDV mora
smanjivati. Ugostitelji plaćaju 13 do 25% PDV pa traže smanjivanje. Mi smo još na 25% i nema, jednostavno ne ide. U Grčkoj su sad ukinuti svi. Smanjeni, mislim, na 5% taj PDV. Dosta država je obustavilo. Mi, ja sam cijelo ljeto plaćala. Taj PDV je po stopi od 25%. Što je sa paušalnim porezom za privatne iznajmljivače? On se plaća po kvartalima, hoće li tako i ostati? Njima je, što se tiče poreza, porezne uprave uplatnice, druga rata im je oproštena. Ovo ostalo moraju plaćati. Za turističku zajednicu, iskreno ne znam, mislim da je njima isto druga oproštena i moraju plaćati bez obzira jesu li imali iti jednog gosta. Tako da, ok, troškovi poslovanja moraju postojati. I to su još uvijek jako mali troškovi koliko firme koje su u sustavima PDV-a imaju troškova. Međutim, ako je sve zaustavljeno, ja ne znam od čega ljudi da to plate. Jedino oni koji su odjavili dozvole neće platiti. Nisu imali nijednog gosta, ali ako neko stvarno nije imao niti jednog gosta, ja smatram da ne treba ništa platiti. I ako mi nismo svojom krivicom završili ovdje gdje jesmo, mi smo zbog nekih viših odluka završili, mi smo nas zatvorili, cijeli svijet je stao, propadaju aviokompanije, propadaju svi veliki, mislim da sad bi trebao se dogoditi neki restart i da ne možemo mi nastaviti plaćati, da neko nešto tamo radi dok mi stojimo i ne znamo čega. Evo, stvarno iskreno mali obrtnici ne znamo čega će još mjesec dana plaćati sve paušale, troškove, članarine i sve ostalo što ide s tim. Kako se vi osjećate kad promislite o 1. travnju 2021. godine? Ja bi sad vrlo rado zaspala i probudila se onda, jer to bi mi bilo vjerojatno lakše nego sve ovo sad proživljavati do 4. mjeseca. Što će se događati? Jer koliko sam primijetila, zadnjih mjeseci i pol dana se ništa ne događa. Znači, apsolutno ništa. I mi sve nešto čekamo, kad će nešto izaći, ništa se ne događa. I samo čitam na ovim forumima stranim kako je ova aviokompanija propala, kako ova propada, ova traži pomoć od države, ono. Tako da, ne vjerujem da će se tako brzo sve to vratiti, da će 1. travanj biti sve opet ono lijepo. Biće tu opet muke, ko ove godine, vjerojatno. Puno vam hvala što ste bili naša hvala gošća. Hvala vam što ste zvali. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u emisiji Na dnevnoj bazi. Vidimo se u programu Libertas televizije. Doviđenja.